Josip Boteri se zovem, rođen sam u Zagrebu, živim pretežno u Splitu. Ja sam diplomirao na Akademiji likovnih umjetnosti u Zagrebu, slikarstvo, i moj profesor, po kojemu se kaže diplomirao sam kod profesora, bio je profesor Stančić, Miljenko Stančić. Čujte, Split je svakako grad kulture i možemo reći i likovne kulture od svoga početka, jel, zahvaljujući evo i ovoj palači pred kojim zidinama i govorimo, jer ovdje iza nas je doslovno originalni zid Dioklecijanove palače. Dakle, mi smo tu pred njom, koja nas određuje, koja nas je odredila, koja nas bogati, koja nas možda i na neki način i ne dopušta svega da se dogodi s nama, jer ona je autoritet, ta palača. Pa čujte, sad zavisi, možemo govoriti o mnogo čemu, međutim, biti ravnatelj ustanove kao što je Galerija umjetnina zaista je vrlo zahtjevno, pogotovo je bilo zahtjevno u mom slučaju jer sam bio praktično već od početka toga događanja, recimo tako, dočekan neprijateljski sa različitih strana, jel? U svakoj sredini postoje ti prijepori, jel? Postoje najprije u svakom čovjeku rat. Da čovjek ostane sam na zemlji, to je moja, ovako, za mene mala misao, rat bi bio u njemu samome. Dakle, borba između tih suprotnosti i čini nas da idemo negdje naprijed. E sad je pitanje koliko se čovjek želi boriti. Ja sam nastavio izbjeći borbu. Htio sam to rješavati na neki način strpljivo i to sam činio do krajnjih granica dok sam mogao izdržati. A kad je došlo još pitanje jedne nove borbe, onda sam predao ostavku. Jer trebalo se boriti na nekim razinama u kojima bi ja samo šteti onome minimumu što mi ostaje za moj život, a to je zdravlje. Dakle, nije lako, znate, u Splitu nikad nije bilo lako nikome, ni običnom puku, jer čujte, puk je ovdje proždrljiv, on želi od najnormalnijeg čovjeka učiniti redikula. I najsretniji su kad naprave od čovjeka redikula. I mi imamo slavne splitske redikule, koje smo, ja sam ih poznavao dosta, i sam sam bio izvrgavan ponekada situaciji da me pretvore u to, naime, neke sfere. Tako da, i to je nešto najpogubnije, ovo je jedna krvava arena. Možda to duguje možda onoj areni koja se imala otkrit gore na Solinskoj cesti, pa još nisu uspjeli otkopati sve tom duhu. Pazite, mi jesmo kao umjetnici, neću reći umišljene veličine, ali jesmo zaljubljeni u naš posao i volimo, imamo nešto narcisoidnoga u svemu tome i volili bi i mi sami da uspijemo i da taj uspjeh, tako rekao, s nikim ne dijeliš, ali to bi već bilo neljudski. Mislim da smo pozvani da se borimo protiv taštine. Ja to pokušavam provesti u svome duhu i životu. Ta taština je strašna među nama, gotovo do bolesti. I toga moramo biti svjesni da bi ostali zajedno, inače nećemo moći biti zajedno. A ja ne želim biti fatalist nikako i ne bih htio se držati u povijesti kao nečega što je negdje zadato, što je nešto ukleto u tome ili što je nešto što se ne da popraviti, što se ne da mijenjati. Mi ne možemo naravno promijeniti povijest, ali možemo mijenjati, možemo reći rađe budućnost nego sadašnjost, jer sadašnjost je već prošla. Jel? Ali kairos budućnosti recimo lovimo, ajmo za njime. I mi smo tu pozvani, umjetnici su pozvani da u svom vremenu zapravo dograđuju kulturni identitet tog mjesta na kojemu se nalaze i naravno šire svoje sredine, svoga naroda, pa i kulture svijeta u kojemu djelujemo. Jer, hvala Bogu, jezik umjetnosti je univerzalan i ne poznaje granica.